tko zna gdje je Haman. Vidimo se, Hamane, i hvala na paradi. Samo se ti smi, jer sutra više nećeš. Čekaj. Hoćeš, a nema veze. Bog, oprostite što kasnim. Pravi razlog zbog kojeg sam vas pozvala je... Estero, ne smiješ se bojati učiniti ono ispravno. Vaša visosti, netko spletkari protiv moje obitelji. Sutra ćemo svi biti prognani na otok vječnog škakljanja. Što? Tko bi se usudio prognati moju kraljicu? Haman! Je li to istina? Ne znam o čemu govori, pa luda je! Istina je! Možeš li to dokazati? Izmišlja! Samo malo, pa to je Moderkaj! Upravo sam organizirao paradu za njega. Moderka je moj rođak. Njegova obitelj je i moja obitelj. Dio si prognati čovjeka koji mi je spasio život i moju kraljicu. Za kaznu ćeš biti poslan na otok vječnog škakljanja zajedno sa svim koji spletkare protiv kraljice i njezine obitelji. Ne, veličanstvo, ne!